koje se veselite stvarno normalno da u Saboru danas predsjedniče koje ovoga donosi odluku da se porodno svi vraćaju u Saboru? Pa, budući jesam u domeni nekakvog konzervativnog promišljenja, uvijek sam za stare, dobre stvari koje su provjerene, koje funkcioniraju, uvjete življenja kakve smo imali, za to jesam generalno. Medijski nekakvu pozornost tome davati ne bih osobito, volio bi da smo cijelu ovu korona krizu bili vođeni stručnošću stožera, mimo politike, pa bi puno ovih nesporazuma koje su i šumova koji su vladali medijskim prostorom izbjegli. Nažalost, odgovornost se zna na kome koji obnaša izvršnu vlast i mislim da ne mogu baš vlada, aktualna vlast, ne može biti ponosna kako, je, kako se nosila sa korona krizom u Hrvatskoj. Jel vam nedostava? Poštujem svakog saborskog zastupnika koji je dobio povjerenje građana sjediti u Hrvatskom saboru, tako naravno i kolege Hasanbegovića, da pače s tim da vučete me na nekakvu drugu temu, o njoj bi se dalo razgovarati, možda nije vrijeme širiti, ali ne sjedimo svi pod istim uvjetima u saboru, to je jedna druga činjenica o kojoj ćemo pričati, vjerujem, u vremenima koja su pred nama. Hvala.